Zašto je opasno za volan sjesti u alkoholiziranom stanju? Koliko je opasna vožnja neprilagođenom brzinom? Kako doći do vozačke dozvole i koga zvati kada se dogodi nesreća? To su samo neka od pitanja na koje su srednjoškolci odgovore mogli čuti ovoga tjedna i to u svojim školama. Brzina, pojas, mobitel i alkohol. To su ova četiri plakata, mi zovemo u našoj službi četiri ubojice u prometu. Sigurno, neminovno, prošle godine 400 plus osoba je smrtno stradalo u Republici Hrvatskoj. Što je cilj? Ciljana skupina su nam učenici četvrtih razreda srednjih škola na temu mladi vozač. Učenicima gimnazije Matija Mesić predavanje su zato u suradnji održali predstavnici Policijske uprave Brodsko-posavske, Županijskog zavoda za hitnu medicinu, ali i autoškola, kako bi se obuhvatila čak tri segmenta toga što znači biti mladi vozač. Neki od njih vozačku dozvolu već imaju. Uvijek trebamo imati na pameti da se sjetimo tih nekih detalja kako bi pomogli u prometu i bilo bolje za sve ostale. Predavanje je počelo onim prvim korakom. Kako dobiti vozačku dozvolu? Znači, koji su prvi njihovi koraci, odlazak do liječnika, odlazak opće prakse, pa odlazak u neku od poliklinika, po liječničko uvjerenje, sam upis, minimalna dob, koji su predmeti, što treba i položiti. A onda su predavači prešli na nešto ozbiljnije teme. Slike prometnih nesreća u kojima su mlade osobe izgubile svoj život. Vozilo jedno. Ravan cestovni potez, sjećate se one priče. Gubitak nadzora nad vozilom dolazi do slijetanja. Nažalost, pojavio se autobus. Cilj nije bio zastrašiti, već upozoriti na najgore moguće posljedice. Kada su mladi vozači u pitanju, iskustvo, ali i statistike, pokazali su sljedeće. Na području Policijske uprave Brodsko-posavske, kada gledamo mlade vozače, ajmo reći u zadnje dvije godine, nemamo prometne nesreće sa poginulim osobama u kojima su sudjelovali mladi vozači kao počinitelji. To je jedan jako veliki pozitivan pokazatelj da se kroz neki preventivni rad, kroz neku edukaciju može nešto napraviti. Ovo je samo jedan nastavak započetih aktivnosti prije neke dvije godine koje je nažalost korona prekinula u organizacijskom procesu, znači, ali evo, ovo čim je prestalo, vratili smo se suradnji. Neću reći generalno za sve, ali generalno općenito ne shvaćaju, ali postoji pojedinci koji shvaćaju. Stvarno su ozbiljni, stvarno to lijepo prihvate, od prvog sata do zadnjeg sve uredno to odrade, međutim postoji ovi koji dođu onako da se izrazim light u autoškolu, pa onda onako malo ostanu više na propisima, pa dalje i na vožnji, a tako kasnije i u vožnji kad budu samostalni, isto tako i voze. S obzirom da posljedice mogu biti ozbiljne, svoja iskustva s njima su podijelili i djelatnici Zavoda za hitnu medicinu. Onda im ja ispričam moguće posljedice, šta ako se ipak prometna nesreća desi, šta se sve može očekivati. Kako zapravo nastaju ozljede u prometnoj nesreći, kakve mogu biti posljedice, kakav može biti proces rehabilitacije i koliko to sve skupa traje. Da ipak ti mladi vozači shvate da je imati vozačku dozvolu privilegija i odgovornost. Koliko ovakve edukacije imaju smisla, osim povoljnih statistika, potvrđuju i reakcije samih srednjoškolaca. Najviše sam zapamtila, znači, koliko je zapravo lagano pogriješiti u prometu. Značilo li to da smo sudionici putem toga da smo običan pješak ili pak vozači? Pa evo, naučio sam, mislim, i znao sam prije da predavanje je bilo veoma edukativno za nas mlade vozači, da ne bude u krajnjem slučaju nešto pogibeno i da najvažnije da svi ostanemo zdravi u vožnji i da vozimo po pravilima. Upravo tu poruku poslali su im i predavači i još jednom upozorili na ono najbitnije. U slučaju prometne nesreće treba zvati ili direktno 194 gdje će se javiti naš dispečer iz hitne medicinske pomoći ili preko centra 112 koji će opet nas spojiti i obavijestiti i policiju i ostale službe koje su potrebne na mjestu nesreće. Najvažnije da oni moraju znati je to da prirodni slijed treba biti takav da roditelji ne smiju naživiti svoju djecu, jel tako? A ako ste mladi vozač i poginete, okreće se cijela priča na glavačke i to je u stvari ona najvažnija poruka, da ne budu sudionici prometne nesreće, da ne budu ozlijeđeni u prometnim nesrećama, ne kao vozači, nego bilo kakvi drugi sudionici u prometu. Ponovimo još jednom, biti vozač je privilegija, ali i odgovornost.